Dakle, ovo je izložba ARK, izbor oružja i s ulicom Zagrada Šibenika. Kao što sam naziv izložbe kaže, dakle, izložba je posvećena oružju koje je kroz više od 70 godina skupljeno, ili prikupljeno u našem muzeju. Na izložbi je predstavljeno 60 eksponata, od čega 50 dolazi iz zbirke oružja, a 10 iz prapovijesne antičke zbirke. Dakle, ovdje možemo vidjeti primjera kosovske sablje iz 17. stoljeća, koja je prema mišljenju naših stručnjaka za antikno oružje zapravo najljepši primjerak husarske sablje iz 17. stoljeća u hrvatskim zbirkama.